Održano je prvenstvo Hrvatske u boksu za mlađe dobne skupine. I ovaj put boksački klub Ares može se pohvaliti izvrsnim rezultatima. Zadrani su se predstavili sa 13 boksača pod vodstvom trenera Nike Marketina i Vedrana Bajla. Zadar ima prvaka Hrvatske u boksu. Osjećaj dobar, dobro se osjećam i... Što si osvojio? Prvo mjesto na državnom prvenstvu. A ćeš nam opisati kako si se pripremao za natjecanje? Trenirao sam 2 puta na dan, ujutro i navečer. Bilo je teško, ali morao sam. Drugo mjesto osvojili su Luka Bukvić, Andreas Baričević, Pino Rimanić i Ivan Nekić, a treća mjesta Marino Sudinja, Mate Milardović, Andrija Vulić, Vice Radonić i Luka Matijević. Na državnom natjecanju osvojio sam brončanu medalju. Kako si se pripremao za natjecanje? Pa puno. Ujutro smo imali jako rano treninge i bilo je teško dosta. Koliko dugo treniraš boks? 2 godine. Pa 5 mjeseci. Zašto baš boks? Zašto si se zaljubio baš u boks? Pa zato što sam prije kad sam ja manje gledao meče pa mi se ide. A ko ti je najdraži boksač? Mike Tyson. Na kojem si ti natjecanju sudjelovao? Na državnom prvenstvu. Što si osvojio? Brončanu medalju. Trener Marketin otkrio je par riječi o boksačkom klubu Ares i osvrnuo se na održano prvenstvo Hrvatske. Boksački klub Ares broji oko 70-ak članova. Najviše se baziramo na uzraste od 7 do 15 godina, znači na djecu. Boksački klub Ares postoji 1 godinu i 2 mjeseca i ima 6 prvaka države, 17 državnih medalja. Upravo smo se posvetili radu s tim najmlađim uzrastima, zato što je boks zapravo jako dobro utječe na djecu. Kako sam i prije naveo, znači kao kod djece s autizmom, tako i kod male djece koji su frustrirani u školi, u vrtićima doživljavaju uvijek neku vrstu nasilja. Oni kroz taj boks dobivaju na samopouzdanju, učvršćuju svoj karakter i sigurno su u školi smireni. Kako su nam prenijele i profesorice, roditelji od djece koje treniraju kod nas, da su se oni skroz promijenili na bolje od kad treniraju boks. Ovo zadnje prvenstvo Hrvatske je bilo prvenstvo u kojem je nastupalo najviše boksača do sada. Znači bio je rekordan broj boksača. Bili su uzrasti mlađi kadeti i juniori. Održavalo se prvenstvo na Velesajmu, znači to je boksački centar koji je slovi za jednog od najboljih u Europi, ako ne i u svijetu. Planove kluba u budućnosti otkrio je trener Bajlo. Planovi za budućnost su izlazak na što više natjecanja, na što više međunarodnih turnira, skupljanje znači mečeva, iskustva i osvajanje medalja. S druge strane, planovi su nam pokrenuti nekakvu skupinu za osobe s posebnim potrebama, na što smo baš osjetljivi iz razloga što su te osobe u sportu općenito na margini. I tu smo u razgovoru, ja i trener Marketin, dosta smo o tome pričali. Te osobe jednostavno, to vam tako ide u sportu. Ako ne doneseš medalju, niko od tebe nema ružno reći, niko od tebe nema koristi. I zato su se mi senzibilizirali prema takvim osobama i čim budemo u mogućnosti, mi ćemo jednu takvu grupu oformiti i pokrenuti. Na ovom prvenstvu boksački klub Ares bio je najbrojniji klub. Zadrani su pokazali zavidnu tehniku i veliku hrabrost. Nakon par dana predaha očekuju ih pripreme za nove izazove i nova natjecanja. Spomenimo da su se u klubu okrenuli najviše radu s najmlađim uzrastima.